općina Klinča Sela proslavila je svoj jubilej, 30 godina od osnutka. Bili smo na svečanoj proslavi i evo kako je bilo. Evo danas obilježavamo dan općine Klinča Sela i to okruglu obljetnicu 30 godina od osnutka općine Klinča Sela. Općina od samog osnutka bilježi rast i razvoj i mogu reći da sam vrlo ponosan na to. Naravno da u samim početcima je bilo jako teško razvijati općinu Klinča Sela, financijska sredstva su bila daleko manja. Sada imamo i veći proračun, tako da je to nešto lakše. U posljednje vrijeme puno ulažemo i u infrastrukturu cesta. Samo ove godine će biti realizirano otprilike oko 5 milijuna kuna investicija u asfaltiranja i izgradnju mostova na području općine Klinča Sela. Pa jedan od većih poticaja razvoja općine Klinča Sela je izgradnja čvora na autocesti u Zdenčini, gdje su ljudi prepoznali blizinu grada Zagreba, dakle svega 20 km smo udaljeni od grada Zagreba, a uvjeti života su ugodni i lijepi, tako da su to prepoznali i mlade obitelji. Mi ujedno bilježimo i razvoj stanogradnje na području općine Klinča Sela, dakle izgrađeno je više stambenih jedinica na području općine i puno mladih obitelji se doselilo na području općine iz grada Zagreba i okolnih gradova. A u ovom trenutku, evo, to isto moram naglasiti, da se na području općine Klinča Sela događaju i dvije velike investicije u gospodarskim zonama. Investitori su tvrtka Orbico i Spar. Dakle, to su ulaganja od kojih više od 200 milijuna eura i negdje oko 600, čak i više radnih mjesta, što vjerujem da će isto tako posebno pridonijeti za razvoj gospodarstva na području naše općine. Možemo se pohvaliti sa velikim investicijama koje se događaju na području općine Klinča Sela i po pitanju razvoja komunalne infrastrukture, infrastrukture u sportu, a isto tako i samih aktivnosti po pitanju povlačenja sredstava iz europskih fondova. U ovom trenutku upravo se događa jedna velika investicija u sportu, a to je izgradnja novog sportskog centra Mladost u Klinča Selu. Investicija negdje oko 1,5 milijuna eura koja se djelomično financira iz sredstava europskih fondova, a djelomično iz proračuna općine Klinča Sela. U posljednje vrijeme imali smo i velikih investicija u školstvu od izgradnje nove škole, osnovne škole, na kojoj je nadograđena i nova sportska dvorana koju će koristiti naši učenici i svi rekreativci s područja općine Klinča Sela. Također mogu pohvaliti udruge s područja općine Klinča Sela koje su također uspješne u povlačenju sredstava iz europskih fondova. Neki projekti su završeni uspješno, neki su u tijeku, tako da su samo naše udruge s područja općine Klinča Sela povukle otprilike oko 1 milijun eura iz europskih fondova. Pa kultura na području općine Klinča Sela organizirana je preko naše zajednice kulturno-umjetničkih udruga. Općina daje velike donacije za kulturu, ne samo za kulturu nego i u sport i u vatrogastvo. A želim pohvaliti našu zajednicu kulturno-umjetničkih udruga koja je provela nekoliko projekata koji su također financirani iz fondova EU. Ovom prilikom bih želio zahvaliti i čestitati svim vijećnicima od osnutka općine Klinča Sela, svim djelatnicima općine Klinča Sela, mjesnim odborima i udrugama iz naše općine na trudu i zalaganju koje su uložili u razvoj općine Klinča Sela.
Evo, izuzetno mi je drago što danas mogu nazočiti na danu općine Klinča Sela. Prije svega svim žiteljima ove prekrasne općine želim čestitati njihov dan. Čestitam načelniku Vučkoviću na svim postignućima, na svim projektima koji su realizirani u proteklom razdoblju. U svim značajnim projektima koji razvijaju ovu općinu sudjeluje i Zagrebačka županija u izgradnji škole, u izgradnji školske sportske dvorane. Evo, upravo ovih dana odobrili smo ovoj općini 100.000 eura za pristupnu cestu koja ide prema poduzetničkoj zoni. Itekako ovdje želim pohvaliti da brojne domaće i strane korporacije nalaze svoje mjesto ovdje, izgrađuju, evo, dva velika logistička centra se ovdje grade. To je itekako važno za ovu općinu koja će još dodatno kroz te investicije i napredovati. Ljudi će naći ovdje svoje zaposlenje i smatram da ovakve investicije stvaraju dodatnu vrijednost ove općine. Zagrebačka županija, kao što uvijek ističemo, partner je svim svojim općinama i gradovima i zajedničkim snagama nastojat ćemo realizirati što više projekata kako bi život u našoj općini Klinča Sela, ali i u Zagrebačkoj županiji, bilo ugodno za življenje. Dodijeljene su i zahvalnice i plakete istaknutim građanima općine, a na veliko zadovoljstvo svih, značajan broj zahvalnica dodijeljen je istaknutim mladim sportašima, posebice iz hrvačkog i judo sporta. Ime nagraženih zahvalio se najstariji laureat, a u svom iznimno snažnom govoru podsjetio je na potrebu borbe protiv nasilja nad ženama. A nagradu za životno djelo općine Klinča Sela zaslužio je čovjek izuzetne energije, koji je tijekom svog života bio inicijator mnogih događanja, pokretač vrlo značajnih projekata koji su mijenjali vizure općine i podizali životni standard. To je gospodin Branko Kelečić. Mladić od 95 godina. Čujemo u zadnje vrijeme, bile su u tom nasilju žrtve mnoge naše žene. Ako bi mi od srca krenuli razvijati ljubav prema bližnjemu, onda žena je ujedno i majka. Dakle, žene i majke su najveća vrijednost, cijenimo ih, čuvajmo i ja se nadam da ćemo u ljubavi prema bližnjemu uspjeti malo po malo da takvih nasilja ne bude bilo. Kako suradnja između općina može biti šira od uobičajene, svjedoče i dva susjeda nogometna kluba, koja su se ujedinila i planiraju zajednička izlaženja na turnire. NK Maros Klinča Sela osnovana 1961. godine. Imamo sve uzrasne kategorije, znači od miniča, to su prednatjecatelji koji uglavnom razvijaju motoričke sposobnosti, znači to su djeca koja još nisu registrirana, uopće ne mogu igrati nogomet. Njih imamo nekih 15-ak. Zatim prstića, to su djeca 6-7 godina, njih ima 30. Limača, znači djeca 8-9 godina, isto nekih 30-ak djece. Zatim mlađih pionira, znači starijih pionira, svaki ima po 20-ak. Zatim tu imamo kadete, isto nekih 20 juniore i seniore, također i veterane. Znači imamo klub, trenutno ima sve uzrasne kategorije. Do prošle godine smo imali nekakvih malih problema brojčano u određenim kategorijama, ali odlučili smo, ja i moj upravni izvršni odbor kluba, zajedno sa susjedima tu do nas, NK Dinamo Mokić, da spojimo ta dva kluba kako više ne bi imali problema s tim. Znači, brojem igrača, da sve kategorije mogu funkcionirati i natjecati se u svojim prirodnim kategorijama. Na kraju ove sezone smo se spojili sa
susjednim klubom Dinamo Okeć, tako da sad se taj klub zove NK Mladost Okeć Klinča Selo ili skraćeno Mladost OKS. Trenutno se nalazimo na starom igralištu, na budućem novom igralištu u Amruševoj ulici. Općina Klinča Sela poduzela je opsežne radove na obnovi nogometnih terena. A osim samih terena uredit će se i dvorane za vježbanje i ostale sadržaje. Tu će biti jedan sportski centar, znači ide umjetna trava, normalna dimenzija velikog igrališta za nogomet, zadnja generacija umjetne trave znači. Nadograđuje se postojeći objekt sa još nekih 150 kvadrata, prizemlje i kat u koji se nadamo smjestiti neki fitness centar manje, znači teretanica i neka manja dvoranica za treniranje, barem ovih najmanjih, ako neće moći veliki. Sve to zahvaljujući velikom zaslugom općini Klinča Selo i gospodinu načelniku Miljenku Vučkoviću, na čemu mu se ovim putem zahvaljujemo, jer svaki uložen euro ovaj klub u našoj općini doprinosi tome da imamo sve više djece i da tu djecu ujedno mičemo iz nekakvih otrovnih sredina. Sad trenutno znači, imamo apsolutno sve kategorije koje mogu biti u nogometu koje se natječu HNS-u, to jest u Županijskom nogometnom savezu Zagreb. Svi treneri nam imaju položenu edukaciju, znači C licenca, UEFA B licenca, UEFA A licenca. Radimo na tome da i ostali koji se žele baviti tim poslom, znači trenirati djecu, također da ih pošaljemo na edukaciju, čemu nam u veliko pomaže i općina Klinča Selo, kao i naš nogometni savez Jastrebarsko. Seniori nam se trenutno natječu u ponovom zadnji rang natjecanja. Puno manje klubova ima, pa je savez odlučio da ove godine se spoje sve ta prva zadnja predzadnja liga i onda će od iduće godine prvak ide dva ranga više. Zatim od 1. do 6. bi činilo tu predzadnju ligu i ostali se vraćaju u zadnju ligu. Mi se nadamo barem tom predzadnjem rangu, što bi bilo i sasvim pošteno. Sa seniorima, pošto smo se spojili sa Okićem, sad ih ima popriličan broj. Znači imamo kvantitetu, sad radimo na kvaliteti. Iskreno se nadamo da će taj potez spajanja uvelike doprinijeti kvaliteti kako samog nogometa u općini, tako i razvoju djece, ne samo u nogometnom smislu, nego općenito u životu. Također se stari dio zgrade slačiona nadograđuje, gdje bi trebali dobiti još jednu fitness dvoranicu i teretanu kako bi naši igrači imali, pa recimo, jako, jako dobre uvjete. U sve to se ulaže nekih 1.600.000 do 700.000 eura za sat. A nadamo se još kojem euru kako bi to sve stvarno izgledalo savršeno i da svi sa veseljem dolazimo na ovaj sportski centar Mladost. Otvaranje igrališta bi trebalo biti, sami teren bi trebalo biti gotov, nadamo se negdje 11. mjesec, ovisno o vremenu, a čitav kompleks bi trebao biti gotov do prvom dijelu iduće godine, znači do 1.6. i građevinski radovi i kompletni centar bi trebao biti gotov do 1.6. Do tada ćemo se natjecati tu u tom susjednom klubu, koje sad, znači to je sad sve naše, tu 2 km ima na terenu nogometnog kluba Dinamo Okić, znači sportski centar Kozlikovo. Tu je riječ o tom istom spajanju, znači sad ta dva kluba imaju dva velika terena, jedan teren prirodna trava, imaće jedan teren umjetna trava veliki, u Kozlikovu je također mali teren umjetne trave, tako da mislimo da bi stvarno trebali biti uvjeti i više nego dobri. Nadamo se povećanju broja i djece i svih igrača u svim dobnim kategorijama, jer ta umjetna trava sama po sebi privlači ovoga, naročito djecu, to jest roditelje, jer nema blata, znači niko se ne isprlja, tako je čitavu godinu. Također na toj umjetnoj travi se nesmetano mogu obavljati treninzi zimi, ljeti,
Znači u zimi ćemo moći napraviti treninge kao u sred ljeta. Život u manjim mjestima uglavnom se vrti oko sportskih klubova i udruga. Često u takvim sredinama nalazimo sportske entuzijaste i iznimne sportske talente koji naprave prve korake u takvim sredinama. A onda ih potom sportska karijera odvodi u veće gradove. Posjetili smo nogometni klub Zdenčina koji je u prvoj županijskoj nogometnoj ligi i čuli njihove želje i planove. A prva i osnovna želja vrijednih članova kluba je da okupe što više djece i mladih. Nogometni klub Zdenčina, znači to je najstariji klub nogometni u općini Klinča Sela. Njegovo postojanje je od 1937. godine. Trenutno se natječemo u prvoj županijskoj lizi sa seniorima i imamo veterane u konkurenciji u nogometnoj lizi. Trenutno nemamo djece, jedno vrijeme smo imali, ali evo došlo je do toga da jednostavno neka djeca ne žele se toliko baviti nogometom, odu na neki drugi sport i jednostavno smo premalo mjesto i selo da bi mogli imati neke kategorije. Na tome radimo, kao i na infrastrukturi koja nam je omogućila i općina Klinča Sela. Radimo na tome da bi sakupili iz okolnih mjesta i možda danas sutra napravili opet neki pogon pionira, Prsića, Limača ili juniora. Zavisi gdje bi se najviše djece dalo skupiti i organizirati. I ovim putem se zahvaljujem što smo napravili i ovu tribinu što je tu. Znači to je bilo uz pomoć Zdenčine, uz pomoć općine Klinča Sela i donatora koji su nam donirali neke vrste materijala da smo to mogli čim jeftinije napraviti. Nogometni klub je imao uspona i padova, ali nikada u svojoj povijesti se nije ugasio. Imali smo prvi u općini Klinča Sela omladinske pogone, pionira i juniora. Infrastruktura nam je donekle dobra, za ovaj rang natjecanja je čak, mogu reći, vrhunska. To možemo i zahvaliti općini Klinča Sela koja nam uvijek uskoči kad imamo neki projekat. I moram pohvaliti i načelnika općine Miljenka Vučkovića koji nam isto izlazi u susret. Od kad sam ja predsjednik, organizirali smo, dok smo imali djecu, tri vrhunska međunarodna turnira gdje je bila velika posjećenost i mislim da to u ovom kraju nitko nije napravio. Tu je uloženo puno truda, ali to se sve isplatilo i vratilo općini Klinča Sela, pogotovo kroz dolazak tih ekipa iz Crne Gore, bilo je ekipa izvana, znači došli su i naši prvoligaški klubovi dok je bio i Dragovoljac, Lokomotiva, znači stvarno je to bilo organizirano na jednoj razini. Planovi nogometnog kluba Zdenčina su realno ostvarivi, a predsjednik kluba tvrdi da već naveliko rade na njihovom ostvarenju. Cilj NK Zdenčine nije samo nogometni klub, znači vidjeli ste i sami da imamo ovdje i malo nogometni teren gdje igra malo nogometni klub Goli Vrh. Uz to imamo i dječje igralište koje imamo u planu kroz iduću godinu zatražiti od općine i načelnika Miljenka Vučkovića da nam pomogne da nam uredi to dječje igralište, jer ovdje kad dođete popodne svaki dan ima mnogo djece koja se tu igraju i koja bi se još više dolazila igrati. Znači mi u Zdenčini centar mjesnom odboru nemamo neki trg gdje bi mogli nešto napraviti, ali upravo ovi prostori nogometnog kluba Zdenčine i oko kluba su u vlasništvu općine Klinča Sela i tu planiramo da bi se uložila neka sredstva da bi to bio centar ovoga mjesta. Za budućnost planovi su nam da, pošto se natječemo u prvoj županijskoj lizi, druge godine prvih šest momčadi ostaje, prvi ide u jedinstvenu županijsku ligu, a ostalih pet ostaje u prvoj županijskoj ligi, dok ostali svi koji su ispod te crte stvaraju zadnju drugu županijsku ligu. Naš cilj je da ostanemo u toj prvoj županijskoj lizi i da se natječemo da imamo malo kvalitetniji nogomet, pošto smo dobili u ovom prijelaznom roku je došlo 13 igrača, većinom mladih igrača, perspektivnih, koji su igrali i u Lučkom i u nekim drugim klubovima, tako da računamo da bi to mogli uspjeti napraviti.
Očuvanje tradicije važan je element održanja kulturnog identiteta. Općina Klinča Sela financijski podupire rad zajednice kulturno-umjetničkih društava i pomaže u jačanju njihove prepoznatljivosti. Budući je udruga Zdenčina u proteklih godinu dana završila, znači prije godinu dana završila jedan veliki projekat koji smo odradili, dakle novac koji smo dobili iz Europskog socijalnog fonda u iznosu od 1.967.000 kuna, govorimo o kunama. Provodio se 2 godine ovdje u udruzi Zdenčina. S tim projektom smo obnovili ove prostore stare škole gdje se sada nalazimo. Obnovili smo staru hižu koja je vani u dvorištu u kojoj će biti postavljena zavičajna zbirka u dogledno vrijeme. Nadamo se uskoro. Još nam sad tu nedostaje nekoliko projekata da završimo to. Ali ono što je najvažnije od svega, dakle, kroz taj projekat koji je bio vrlo zahtjevan, provodio se dakle pune 2 godine, bilo je 2400 sati različitih aktivnosti, da je kroz to prošlo 300-tinjak ljudi koji nisu svi bili članovi udruge, jer udruga broji 50-ak članova, ali i ovaj drugi projekat koji je također završen, on je ove godine u 2. mjesecu završio, kojeg je provodila zajednica Hrvatskih kulturno-umjetničkih udruga općine Klinča Sela. Taj projekat je bio u iznosu nešto manjem, dakle radilo se od 490.000 kuna i trajao je 14 mjeseci. Znači to bi ukupno bilo gotovo 2,5 milijuna kuna u kulturi, što mislim da je vrlo veliki iznos. Ja moram reći da sam vrlo zadovoljna sa provedbom, sa time što se događalo vezano uz te projekte, sa povezivanjem koje se dogodilo unutar i zajednice i KUD-a, sa povezivanjem sa jedinicom lokalne samouprave, dakle s općinom Klinča Sela koja nam je bila i partner u projektu i podrška. Općina Klinča Sela osnovala je udrugu Eduka, centar lokalnog razvoja, prvenstveno sa svrhom obrazovanja djece i mladih, poticanje volontiranja u lokalnoj zajednici. Osim izdašne potpore općine, Eduka je povukla preko 4 milijuna kuna iz EU fondova. Svoj rad baziran na besplatnoj edukaciji djece iz općine, a u novije vrijeme Eduka je prepoznata i kao mjesto gdje se besplatno educiraju djeca, odgajatelji i profesori iz cijele Hrvatske. Ja sam došla u udrugu Eduka 2019. godine i od tad se fokus i glavne aktivnosti udruge Eduka okreću prema djeci i radu s djecom, što je općina Klinča Sela na čelu sa načelnikom prepoznala. Od tada se financiraju besplatne instrukcije, pripreme za maturu, radionice stranih jezika u potpunosti iz sredstava općine Klinča Sela sve do 2022. godine, kad je dobiven sada drugi, odnosno treći EU projekt Klinčići, gdje sad se te aktivnosti rada s djecom financiraju iz europskih fondova, a djelomično iz sredstava općine Klinča Sela. Iz tih sredstava je opremljen laboratorij u kojeg dolaze djeca iz cijele Hrvatske. Do sada je kroz udrugu prošlo preko 2000 djece iz 62 škole i vrtića, i to samo u zadnjih godinu dana. Udruga u posljednje 3 godine je dovela, odnosno dobila skoro 4 milijuna kuna i odobreno im je 20 projekata. Općina za vatrogastvo izdvaja preko 500.000 kuna. Tim sredstvima financira se rad vatrogasne zajednice te nabavka nove vrijedne opreme, čime se podiže standard sigurnosti rada vatrogasaca. Vatrogasna zajednica općine Klinča Sela sastoji se od 6 vatrogasnih postrojbi, broj oko 400 članova, od toga broj 120 interventnih članova. Vatrogasna zajednica općine Klinča Sela na raspolaganju ima 12 vatrogasnih vozila koje su nabavljena sredstvima općine Klinča Sela te sredstvima vatrogasne zajednice Zagrebačke županije. Svakako je bitno istaknuti da se vatrogasna zajednica općine Klinča Sela financira
sredstvima općine Klinča Sela te sredstvima vatrogasne zajednice Zagrebačke županije. Ovim putem se zahvaljujem općini Klinča Sela te načelniku Miljenku Vučkoviću, općinskom vijeću općine Klinča Sela te Zagrebačkoj županiji koja nas prati u našim projektima tokom godine. Svim mještanima općine Klinča Sela želimo čestitati 30. rođendan naše općine Klinča Sela. U svojih 30 godina postojanja općina Klinča Sela postala je privlačna oaza za život, poduzetništvo i gospodarstvo. Stanovništvo je u stalnom porastu. Otvaranje novih radnih mjesta donijet će i nova doseljavanja na što je općina već spremna i željno ih očekuje. Briga o mladima, obiteljima, ali i umirovljenicima u fokusu je politike općine. Očekuje nas ostvarenje novih planova, razvoj općine u svim smjerovima kako bi nastavila biti mjesto po mjeri obitelji.